Ime višegradskog slikara Hadži Branka Nikitovića poodavno je poznato umjetničkim krugovima na svim svjetskim meridijanima. Slavu je stekao osnivanjem gradske galerije, dok su još grmjeli topovi na ovim prostorima, zatim održavanjima najmnogoljudnijih saborovanja likovnih umjetnika na Balkanu, ovdje u Višegradu. Nova ideja poznatog akvareliste Deja Starog Ti produži se realizuje tako što je Nikitović naslikao Ćupriju na Drini, a njegovi prijatelji umjetnici na nju dodaju svoj stvaralački doživljaj. Kad mostovi nestaju, ostaje vam da mostove gradite na način kako vam je moguće i kako sa onim sa čim raspolažete. Ja sam vjerovao u prijatelje, vjerovao u ljude, vjerovao u zanat, posao, obrazovanje i odlučio da u toj tematskoj cjelini na Drini Ćuprije nešto napravimo i kažemo da je to više od građevine, više od mosta koji spaja dvije obale. A iznad svega, više od toga da pomerimo svoje prvo ja, pobjedimo taštinu i stavimo to prvo ja, recimo ime kolege, da bude ime prijatelja. I da napravite most između dva čovjeka, dvije tehnike, dva grada, dvije države. Originalnost ideje umjetnici su prepoznali, ali su neki izrazili sumnjičavost u njeno ostvarenje. Čovjek je po prirodi svoje vrlo raslabljen, da tako kažem. Neki su bili vrlo oprezni, nisu baš na prvu loptu igrali. Govorili su, sačekaj da razmislim. Znaš, jer nekako to potpisati se na jednom dijelu, a da još neko ima, a onda kada su razmislili, vrlo rado su pristajali. Nikitović je srećan što je njegovo djelo na nekim platnima potka, a na nekim osnova. Među 90 ovakvih slika je i slika Aleksandra Lukovića Lukijana sa simboličnim predskazanjem. Bili su oni svi vrlo iskreni u tom kazivanju. Bile su to svojevrsne ispovjedi. Čovjek je bio u godinama i on se spremao za odlazak u večni život. Zato je taj spomenik sa šakom koja pokazuje na nebu. On vjeruje zbog onog djela svog i ono kako se je vladao i kako se odazvao, recimo, i na taj poziv. Neobična ideja višegradskog slikara prerasla je granice i po svemu sudeći nadziđivat će se i u buduće. Sreo sam slikara iz Turske koji je čuo za ovu priču. Pa onda slikarku iz Njemačke koja je isto tako čula od nekog od kolege za tu priču, a kako su vidjeli da ja ostajem u tematskoj cjelini na Drini Ćuprije, poželjeli su da se udjenu i da budu u toj priči. Neprocjenjivo je bogatstvo u Nikitovićevoj fascikli u kojoj se kriju impresije najpoznatijih srpskih, ruskih, kineskih, japanskih, crnogorskih, pa mađarskih, belgijskih, makedonskih, kanadskih i slikara drugih zemalja.